izgovora svetog lava velikog pape, po cijelom je svijetu objavio gospodin spasenje. Milosrdna Božja providnost, pošto je odlučila u punini vremena, priteći u pomoć propalom svijetu, izvršila je spasenje svih naroda u Kristu. U tom je smislu nekoć preblaženom Abrahamu dano obećanje nebrojenog potomstva koje će se roditi ne tjelesnim rađanjem, nego plodnošću vjere. To je potomstvo uspoređeno s mnoštvom zvijezda, tako da se otac svih naroda mogao nadati ne zemaljskom nego nebeskom naraštaju. Neka uđu u obitelj patrijarha svi poganski narodi, a blagoslov Abrahamova potomstva, koga se odriču tjelesni sinovi, neka prime sinovi obećanja. Neka se u trojci mudraca svi narodi poklone tvorcu svemira, da ne bude Bog poznat samo u Judeji, nego i na cijelom svijetu, da svagdje u Izraelu bude veliko ime njegovo. Poučeni dakle ovim tajstvom božanske milosti, slavimo predragi u razumnoj radosti dan naših prvina, početak poziva poganskih naroda. Zahvaljujemo milosrdnom Bogu koji nas je, kako kaže apostol, učinio dostojnima da budemo dionici svetih u svjetlosti. On nas je izbavio od vlasti tmina i premjestio u kraljevstvo svoga ljubljenog sina. Izaija je prorokovao da je narod koji je živio u tami ugledao veliku svjetlost, a stanovnicima smrtne sjene ogranulo svjetlo. O tim istim neznabošcima govori isti prorok gospodinu. Zazivat će te narodi koji te nisu poznavali i hrlit će k tebi puci koji nisu čuli za tebe. Ovaj je dan Abraham vidio i razveselio se spoznavši da će djeca njegove vjere biti blagoslovljena u njegovu potomku Kristu i predvidjevši u vjeri da će biti otac svih naroda, uzeličao je Boga znajući jasno da može izvršiti ono što je obećao. O ovom je danu David pjevao u psalmima: svi će narodi koje si stvorio doći i pokloniti se pred tobom gospodine i veličat će ime tvoje. I opet, objavio je gospodin spasenje svoje, pred narodima je otkrio istinu svoju. Kako se to ostvarilo, spoznali smo kad je zvijezda potakla trojicu mudraca u njihovu dalekom kraju i dovela ih da upoznaju i da se poklone kralju neba i zemlje. Posrednička služba zvijezde vodilje potiče nas da se ugledamo u njezinu ulogu i da, koliko više možemo, služimo ovoj milosti koja sve pozivlje Kristu. Predragi, u tom nastojanju morate svi jedni drugima pomoći na taj način da u Božjem kraljestvu, u kojem se dolazi pravom vjerom i dobrim djelima, svijetlite kao djeca svjetlosti. Po gospodinu našemu Isusu Kristu, koji s Bogom Ocem i Duhom Svetim živi i kralje u sve vijeke vijekova. Amen.